Izvolite. Možete nam vi zapravo ispričati što se to dogodilo s obzirom na kaznenu prijavu koju ste? Pa reći ću vam ovako, sve što sam imala sam napisala u svojoj prijavi policiji i dorh-u. I mislim da nije nikakva novost da ono što je izgovorio Vladimir Šeks, da misli velika većina moćnika koji se itekako boje mog zalaganja za pravdu, mog zalaganja za uređenu državu, moje borbe za korupciju. Znači, mislim da to nikome neće biti nekakva novost. Naravno, da me neće zaustaviti, jer ova borba je ispravna i sve što je ispravno osuđeno je na uspjeh. I naravno da se ne bojim niti nekakvih lopova, niti olinjalih udbaša, ali ovo je ozbiljna prijetnja. I dorh i policija su dužni obraditi ovaj slučaj. To je njihova dužnost. Ali je li on vama prišao? Što je ovo? Prišao je to i iščitno je bio agresivan. Dakle, ponovit ću ono što sam imala, sam napisala u prijavi i sada je to na dorhu i policiji da istražuju. Ali sjetite se, molim vas, kada netko na Facebooku napiše nešto o Plenkoviću, kako specijalna policija tu osobu uhićuje. I to osobu koja nema nikakve društvene moći. A ovdje je riječ o osobi, o Šeksu, koji itekako ima veliku društvenu moć, tako da očekujem da će on biti vrlo skoro uhićen. Vi možete pratiti slučaj, možda već jest uhićen. A isto tako, ukoliko dorh i policija ne budu reagirali, to je još jedan dokaz da državna tijela rade protivno hrvatskim zakonima i protivno hrvatskim građanima. Možete se sjetiti i Limuna i Pupovca, znači kako je policija reagirala u tom slučaju. Dakle, imate niz primjera gdje državni aparat reagira kako reagira. Ovo su vrlo ozbiljne prijetnje. Aj vi meni recite neku drugu stvar. Kako jedan takav nasilnik može biti savjetnik predsjednika jedne europske demokratske države? To je pitanje koje si moramo postaviti. On je savjetnik predsjednika HDZ-a i savjetnik predsjednika Vlade Republike Hrvatske. Takav nasilnik. Kako je to moguće? Ja ne znam jel to ima igdje. Moramo postaviti pitanje, kako se to dogodilo? Jeste li vi bili u komunikaciji prije toga? Jeste li se samo vidjeli i oni krenuo pričati? Jeste li vi njemu nešto rekli? Kako je pričao? Dakle, ja s tim čovjekom nemam nikakve komunikacije, naravno da sam ja sjedila normalno, on je prišao. Ali sve te detalje nisu sada tema ovdje ove rasprave, ja sam napisala što je ključno. Sve u redu, sve u redu. Priču ćete raditi kada policija i dorh odrade svoj posao. I to je ključ. Državne institucije, ja razumijem i vaša pitanja i razumijem vaš interes i bilo bi dobro da me prvo policija i dorh pozvali na razgovor i njega priveli, nego ovaj razgovor ovdje, složit ćete se s tim. Jasno da su oni nervozni. Ovo je dokaz njihove nervoze. Jer oni su svjesni da onog trenutka kada mi uspijemo u tome, kada uredimo državu, jedino uređena država znači i blagostanje hrvatskih građana i napredna država, da će tada velika većina njih morati kazneno odgovarati. I naravno da se boje. I ovo je odraz njihove nervoze. Ne možete konkretno reći što vam je rekao, jer mi isto to zapisano na papiru i to čujemo od vas. Nisam shvatila. Možete, kako nije isto? Ne razumijem. Nije isto na papiru i to čujemo od vas. Možete li vam reći što vam je rekao? Ja ne želim dovesti u pitanje bilo kakvo procesuiranje i djelovanje hrvatskih državnih vlasti. Zbog toga mislim da je redoslijed da se najprije odazovim službenim tijelima ako me budu imali potrebe pitati. Razumijete me što želim reći? A nije vas još nikoga? Ne. Je li uhićen Šeks, jel vi znate? Nije, koliko znamo. Molim? Koliko znamo. Vi očekujete da će biti uhićen? U svakoj normalnoj uređenoj državi on bi već bio uhićen. Ovo je poslano i na dorh i na policiju. To su vrlo ozbiljne prijetnje od osobe koja ima ogromnu društvenu moć. Ministru Božinoviću. Ja sam ipak saborski zastupnik. Ali